Veliki industrijski centar, grad Sisak, u čijim je tvornicama krajem 20. stoljeća bilo u jednom trenutku više zaposlenih i radnih mjesta nego je grad ukupno imao stanovnika. Dolazili su radnici, inženjeri i znanstvenici u Sisak. Vezali svoju sudbinu za njega i ostajali. Postajali Sišćanima. Živjeli od svoga rada. Zato večeras grad može reći hvala svim neimenovanim, nezapamćenim autorima njegovih gospodarskih čuda. Ljudima čija djeca žive danas u Sisku i imaju pred sobom povijesnu odgovornost. Još jednom, po tko zna koji put, dokazati svima da je ovo grad koji uvijek ima snage poći naprijed i ne zaustaviti se na tom putu. Mi smo Sišćani.